Gospodine predsjedniče, kao prvo zahvaljujem se što ste odvojili dio svog vremena za sportsku televiziju. To je nova televizija, novi sportski kanal. Za početak, koliko zapravo vi imate vremena posvetiti se sportu, baviti se sportom i razmišljati o sportu? Pa kao prvo, imam puno manje vremena nego što bih želio. Nekad sam volio igrati nogomet, ping-pong, volio sam prošetati, to je na neki način sport. Međutim, sada se to jako prorijedilo jer evo, posao predsjednika je cjelodnevni posao. Ima li nekih sportova koje možda preferirate, radije gledate na televiziji ili posjećujete? Pa posjećujem rijeđe. Zadnje sam bio na finalu vaterpolo prvenstva ovdje u Zagrebu. Bio sam isto tako, da ne zaboravim, na Snježnoj kraljici. Međutim, kada je riječ o gledanju na televiziji, to je zaista rijetko, teško stignem, ali u pravilu je riječ ili o nogometu, košarci, rukometu. Dakle, volim kolektivne sportove. Iako naravno da našeg Ivicu Kostelića svatko rado pogleda. Vidjeli smo vas nedavno i na judu, na jednoj promociji. Je li to više zbog nekih protokolarnih obaveza ili doista zanimanje oko takve stvari? Pa moram priznati da je u prvom redu to bila i određena protokolarna obaveza. Naime, u okviru Hrvatskog vojnog učilišta je održan jedan veliki seminar sa majstorima iz Japana. Tu su oružane snage više zemalja uključene i onda sam evo kao vrhovni zapovjednik došao tamo. Međutim, moram priznati da sam bio jako ugodno iznenađen onim što sam vidio. Vidio sam mlade ljude kojima je ta borilačka vještina zapravo svojevrsna etika. Ona je puno više od tjelesne aktivnosti i evo, mislim da ću prvom sljedećom prilikom opet posjetiti takvu jednu priredbu. Zadnjih, evo, ja sam u sportu dosta dugo, ali zadnjih niz godina se promiče kroz i medije i među političarima posebno krilatica da su sportaši najbolji ambasadori Hrvatske u svijetu. Mislite li vi tako? Pa dobro, apsolutno su ambasadori koji su poznati, pa rekao bih i onim običnim ljudima. Sjećam se, puno puta sam bio u Sjedinjenim Državama kad bi mi tako prodavači na cesti rekli, a suker, suker. Jel? Dakle, zasigurno ti sportovi u kojima smo uspješni, posebno kada je riječ o tim popularnim, široko popularnim sportovima, puno znače za našu promociju. Ali ne bih rekao da je sport isključivo način komunikacije sa svijetom, to je naravno i kultura. Mislim da će kultura postati sve važniji faktor u međusobnom upoznavanju pojedinih naroda. Ono što ste vjerojatno čuli, postoji jedna inicijativa da se hrvatski sportaši, osvajači velikih medalja, na neki način da im se da nadoknada, doživotna nadoknada. Koliko ste upoznati s tim problemom, jer oni trenutno nema, recimo čak i zemlje u okružju imaju. Koliko ste vi upoznati s time i koliko mislite da je to dobar put? Pa ne znam detalje, zaista, ali ono što jest važno da ljudima koji su ostvarili rezultat damo određeno priznanje, koja je mjera toga koja korespondira mogućnostima društva, osjećaju pravednosti, to naravno ostaje za jednu širu raspravu. Ali u svakom slučaju ne bih otklonio takvu mogućnost. Naime, recimo da su različite vlade Hrvatske u različitim periodima od kad Hrvatska postoji na različit način i tretirale sport. Evo, mi sad imamo važeći zakon o sportu. Većina ljudi s kojima ja komuniciram nisu zadovoljni njime. Pa ja sam u Saboru glasao protiv njega bio svojevremeno. Naime, mislim da zakon nije riješio jedno važno načelo koje je za sve discipline, ne samo za sport, za kulturu, za znanost, obrazovanje, trgovinu, a to je čist račun duga ljubav. Malo pjesnički, naravno, rečeno. Naime, nažalost, u nekim sportovima imamo određene devijacije od nasilja na terenima. Evo, ja sam imao, neću reći zadovoljstvo, da pače ružnu dužnost, primio od gospodina Platinija pismo u kojem prijeti da će Hrvatsku isključiti iz svih međunarodnih nogometnih natjecanja zbog toga što imamo evo tako strašne nerede na terenima. Isto tako evo, bili smo sada u prilici, mislim da je to vrh ledenog brijega, ove korupcijske afere koje se tiču namještanja utakmica. Isto tako vidimo baš se nisu pretrgli neki platiti porez u sportu. Prema tome ja sam osobno zato da u profesionalnom sportu svatko zaradi koliko god najviše može. Ali naravno ne na teret države i uz plaćanje poreza. Spomenuli ste profesionalni sport. Ima li Hrvatska zapravo snage odvojiti profesionalni od amaterskog sporta? Pa vjerojatno to ovisi o disciplini. Ja se možda ne bih upuštao u detalje, ja nisam zato ekspert. Ja zaista podržavam sport i mislim da djelatnici u sportu sami moraju naći tu granicu što jest moguće, što nije. Vjerojatno ima sportova u kojima je profesionalizam sasvim sigurno ne moguć, nego i potreban.
poput nogometa, a ima i onih sportskih grana koje naprosto ne mogu profesionalno živjeti samostalno i koje traže našu pomoć. Mislim da po onome što sam i kroz razgovor sa stručnjacima čuo, glavna zadaća države mora biti poticanje te baze. Dakle, široke baze mladih ljudi koji se bave različitim sportovima i onda ovisno o visini, o svojoj kvaliteti i o vrsti sporta ulaze ili ne ulaze u svijet profesionalnog sporta. Ja znam naravno da vi ne možete izravno utjecati na to, ali rekli ste da ste glasali protiv Zakona o sportu. Kako ipak s vaše pozicije malo unaprijediti tu bazu na kojoj će nekakvi budući sportaši koji dolaze ipak imati nekakvu sigurniju budućnost? Pa u svakom slučaju opet se vraćamo na to pitanje profesionalizacije. Ono što mora biti jasno je da u nekim sportovima naprosto nema profesionalizma u smislu da se može cijeli životni vijek ili čak dio životnog vijeka živjeti od sporta. To je realitet. Ali tim ljudima moramo omogućiti različitim oblicima pomoći. Evo, ja sam na neki način sudjelovao u ovom rješenju vezivanja pojedinih ljudi za oružane snage. Dakle, da dok se bave sportom, prvo da imaju sve mogućnosti za vrhunski sport, za pobjede, za maksimalno razvijanje svojih predispozicija i naravno da onog trenutka kada više ne budu u mogućnosti za bavljenje sportom na taj način uz potporu društva, jel, kad dođu godine nose svoje, da imaju svoju profesionalnu budućnost negdje drugdje. Najstrašniji su oni slučajevi gdje pojedine zvijezde, a bilo je toga, nakon što im završi sportska karijera, završavaju na prosjačkom štabu. Da, to je definitivno tako. Spomenuli ste sami svoje preferencije koje možda malo više idu prema kulturi, glazbenih ste. U ovom trenutku kultura, ipak činjenica je da dobiva više sredstava i puno više sredstava nego sport. Može li se to, od države. Da, može li se to i treba li se to izjednačavati? Pa mislim da su to potpuno različite prirode djelovanja. Dakle, nemoguće uopće i to nema ni u jednoj zemlji da barem ne u evropskom krugu, da imate recimo nacionalnu operu koja bi bila na samofinanciranju. Međutim, ono što kad je riječ o profesionalnom sportu, onda tu mislim da u dobroj mjeri sponzori i tržište mogu odraditi svoje. Dakle, ne bih se zalagao za politiku koja kaže ili kultura ili sport. Dakle, treba prepoznati specifičnosti svake djelatnosti. Možda imaju u kulturi nečega što se financira, nije potrebno, ali ja jako puno znam slučajeva gdje je kultura podfinancirana. Prema tome, nije dobro i ne bih bio sklon tome da se sukobljavaju dvije pojedine djelatnosti koje su u potpuno različitim uvjetima. S druge strane, ako pogledamo ukupnost nekih novaca, puno veći novci se, da tako kažem, kreću kroz sport nego kroz kulturu. Za kraj, hvala vam naravno na ovome. Za kraj, sportska televizija je nešto novo što se otvara prvi puta u povijesti zapravo Hrvatske, specijalizirani sportski kanal. Nekoliko puta ste već ovako u jednom ad hoc intervjuima spomenuli da mislite da je to dobro. Što mislite, čime bi se sportska televizija, evo recimo iz vaše vizure, trebala najviše baviti? Po prvom redu, sportska televizija je specijalizirani kanal kakvi postoje u svijetu. Dakle, imamo ih, ja ih isto imam od Eurosporta pa nadalje. Dakle, toga ima i to su kanali koji su vrlo uspješno na neki način njeguju vrijednosti, društvene vrijednosti i orijentaciju prema sportu. Prema tome, u prvom redu bi bilo dobro da se afirmira sport kao djelatnost, dakle, to je jedna globalna inicijativa, dakle, da se kroz sport njeguju i druge vrijednosti koje su tu blizu, prijateljstvo, suradnja, kompetitivnost u jednom pozitivnom smislu, borba protiv droge, protiv nasilja. Dakle, to su veliki potencijali takve jedne sportske televizije. Isto tako mislim da bi trebalo popularizirati one sportove za koje javnost ne zna i nije upoznata s ljepotama pojedinih sportova. Isto tako treba, pa i na tragu onoga što ste vi spomenuli u jednom svom pitanju, dakle, afirmacija onih uspješnih ljudi i društveno priznanje koje im pripada. Dakle, i tu se može napraviti jedan dio tog priznanja ljudima koji su zadužili Hrvatsku i hrvatski sport. Dakle, funkcije su mnogostruke, potencijali sportske televizije su veliki i ja vam želim da ih ostvarite u najvećoj mogućoj mjeri. Gospodine predsjedniče, hvala vam lijepo na ovom. Hvala vam.